23-godišnja Milica Filipović iz Šapca izgubila je prošle godine bebu u 5. mesecu trudnoće. O svom traumatičnom iskustvu u ginekološko-akušerskoj klinici Narodni front napisala je post na društvenoj mreži Facebook u kojem je progovorila o neljudskom odnosu medicinskog osoblja ove bolnice prema njoj, ali i drugim pacijentkinjama koje su bile u sličnoj situaciji. Njena priča podstakla je stotine žena da u javnost izađu sa svojim iskustvima i ponovo u žižu interesovanja javnosti stavila akušersko nasilje, o kom danas razgovaramo upravo sa Milicom Filipović i Jovanom Ružičić iz Centra za mame. One su naše gošće. Milice, Jovana, dobro jutro. Hvala vam što se ovog jutra budite sa nama. Milice, ja bih počeo od vas. Ja sam pročitao vaš status pre nekoliko dana. Kao neko koji sam postao roditelj, skoro sam imao neku knedlu u grlu dok sam ga čitao. Da li možete ukratko našim gledalcima da objasnite i ispričate kroz kakvo ste iskustvo prošli u Narodnom frontu? Naravno, ukratko. U nekom 4. mesecu trudnoće meni je podela voda dosta smanjena. Tada je mene moj ginekolog koji mi je vodio trudnoću uputio na prenatalni test koji je stigao kao dobar, dakle da je u pitanju zdrava devojčica. Tada me je poslao u Narodni front da vide oni šta će sa mnom, pošto je dalje Šabac me je dakle poslao u bolje porodilište. Tamo sam naišla na početku na izbacivanje supruga s vrata koji je samo želeo da mi ponese torbu. Onda su me vratili u Šabac zato što mi je falio jedan papir. Kada su me sutradan pregledali ponovo i primili na odeljenje, to je bilo nekoliko dana, bukvalno samo sutraćemo, dok je beba bila u bukvalno minimalnim količinama plodove vode i mogla je svakog momenta se uguši. Oni su meni za tih 5-6 dana koliko sam ja ležala samo proveravali da li je meni vodenjak čitav. I to je bio ceo njihov pregled svakodnevno. Vi ste im ukazivali na simptome i na to kako se osjećate? Pa da, to je bilo u principu sve u redu. Beba je rasla, normalno razvijala se, jedino što nije imala vode. Dakle, bila je u tom prinudnom položaju. Onda su oni došli na ideju da meni ubrizgaju vodu. To je u suštini rutinski postupak, osim kada se radi onako sa pola pažnje dok doktor izlazi, ulazi iz ordinacije, priča na telefon i priča sa sestrama okolo i bukvalno ne gleda šta radi. Ja ne mogu, posle takvog postupka doktora, ne mogu da ne sumnjam u lekarsku grešku s obzirom da je moja beba sutradan, dan posle te intervencije umrla. Sljedeći horor koji je usledio u svemu tome bile su njihove sestre tamo na odeljenju koje su tešile rečima opustite se majko, bit će drugo dete. I konačno 5 dana odugovlačenja tog pobačaja sa nekim postupcima onako kao zašto dramite oko 5 dana kada žene nose mrtvo dete po 3 mjeseca pa ne drame kao vi oko par dana. Eto, to je ukratko bilo. Na kraju su meni uradili taj, da kažem, indukovani pobačaj, tako što su mi davali te injekcije i indukcije i rekli mi da idem sama u WC, da uzmem gusku i da pobacim samo svoju bebu u WC-u. Eto, to bi bilo to ukratko što se fronta tiče. Oni ne vide nikakav, najveći problem u svemu tome je to što oni ne vide tu nikakav propust, zato što je to njima redovna praksa, da oni žene šalju u WC ili u krevetu u svojim sobama da se porađaju. Tako da to je ukratko što se fronta tiče. Znači, dakle, pored samog psihičkog bola i traume zbog ubitka deteta, oni su vam dodatno i svojim neadekvatnim postupanjem otežavali situaciju. Šta vas je posebno pogodilo, odnosno šta vam je najviše zasmetalo u tom odnosu? Šta je nešto što vas je izbacilo u potpunosti iz takta? Ko je to postupak? Ja u principu tim doktorima ne zameram sam gubitak bebe. Jer možda se tu zaista desilo nešto da je ta beba morala da umre ili oni jednostavno nisu umeli bolje. Ali im izuzetno zameram taj nedostatak empatije, ljudskosti. Generalno sve te neke osobine koje bi takvo zanimanje trebalo da ima, oni to nisu imali. Došli smo do toga da su veterinari humaniji od tih ginekologa i doktora sa klinika za trudnice. Da. Milice, za početak svaka vam čast na snazi i hrabrosti da celu tu priču podelite. Vi ste samo jedna, nažalost, samo jedna od mnogih žena u Srbiji koje su prošle kroz slična iskustva. Jovana, vi ste iz Centra za mame, radili ste nedavno istraživanje o uslovima i generalno reakcijama žena u porodilištima i rezultati istraživanja su zabrinjavajući, zar ne? Da. Dobro jutro. Mi smo prošle nedelje objavili rezultate prvog istraživanja evropskog koje se sprovelo u 12 zemalja. Mi smo bili partneri za Beograd, odnosno za Srbiju. To istraživanje je objavljeno u medicinskom žurnalu Lancet, koji je jedan od najprestižnijih medicinskih žurnala. I to istraživanje je zapravo pokušavalo da shvati koliko se porođaj i porodilišta i uslovi u kojima se žene porađaju promenilo tokom pandemije korone. Jedan od segmenata istraživanja jeste bilo te promene koje je korona donela, ali drugi deo segmenta, odnosno istraživanje, je bio to kakva je nega, kakav je tretman žena u porodilištima, na koji način se brine o ženama. To istraživanje, ali i brojna druga istraživanja, recimo mi smo pre 7 godina imali istraživanje koje se zove Sloboda rađanju, su nam pokazali da iskustva kroz koje žene prolaze u srpskim porodilištima vrlo često nisu dobra, vrlo često nisu prijatna, svakako nisu ohrabrujuća i svakako nisu utiču na to da se majka loše osjeća posle njih. Recimo to naše istraživanje pre 7 godina koje se bavilo baš ovom konkretnom temom, to je nasilje nad ženama u porodilišnim salama, došli smo do nekih groznih brojki od kojih je možda ona koja je na mene ostavila najjači uticak da svaka 10. žena u Srbiji ne želi nikada više da bude mama samo zbog iskustva koje je imala u porodilištu. Pored toga, naravno, imamo da oko 70% žena nije imalo porođaj onako kako su želele, da više od 2/3 njih nije čak ni znalo ko vrši i koju radnju nad njihovim telom, a po zakonu o zaštiti prava pacijenata morate da obavestite pacijenta, odnosno pacijentkinju, šta se dešava nad njihovim telom. Dakle, ovaj problem lošeg tretmana u porodilištima nije nam donela pandemija. Milica se jeste porodila tokom pandemije, ali brojke su iste bile pre 7 godina, brojke su iste bile, samo ih nemamo, ali bile bi iste i pre 10, 20, 30, 40 plus godina. Ja zapravo nikada ne mogu uopšte da pokažem neko vreme u istoriji Srbije da kažemo žene su se te godine ponašale, odnosno porađale kako treba. Dakle, ovo je jedan više decenijski problem koji mnogi izbjegavaju da reše. Nekako ono što je nama potrebno je sada da krenemo da radimo na tom problemu da bi se moja kćerka, koja sada ima 5 godina, porađala kako treba za 20 ili 30 godina kada reši da bude mama. Ja se izvinjam, zbog čega je ovo problem svih ovih decenija? Ukoliko se s vremena na vreme se pojave priče o nehumanim, neljudskim uslovima u našim porodilištima, među ljudima se isto o tome neretko priča, kako je moguće da neko svih ovih godina, decenija ništa ne uradi po tom pitanju i da imamo priče kao što je Miličina i još, nažalost, mnogih drugih žena u Srbiji? Moguće je iz nekoliko razloga. Prvi razlog je koliko se zaista ulaže u zdravstvo. Mislim da nam je ova pandemija pokazala koji je rezultat višedecenijskog neulaganja. Drugo, na koji način se ulaže. Da li naše zdravstvo prati svetske standarde, što se komunikacije, što se procesa, što se svega toga tiče, mislim da što se mnogih stvari tiče kaskamo decenijama za nekim razvijenijim zemljama. Treće, ja ne mislim da je ovo slučaj u svakom porodilištu, odnosno ne mislim da je svaki lekar i lekarka da su loši. Ja zaista verujem da većina ljudi koji radi u tim porodilištima su tu zato što žele da budu tu, zato što su dobri ljudi i zato što poštuju i ponašaju se na način na koji treba da se ponaše. Mi imamo u svakoj instituciji, u svakoj firmi ima tih nekoliko ljudi koji kvare ugled firme. Nažalost, ljudi koji kvare ugled ove profesije su ljudi koji tu sede i kojima se ništa ne dešava. Ali također ono što se meni čini da je veliki problem je rodna neravnopravnost. Nisu svi pacijenti u svim porodilištima, odnosno u svim bolnicama u Srbiji loše tretirani. Ono što je unikatno za ovaj slučaj je da su svi pacijenti i pacijentkinje. Da naše društvo očekuje da je posao mame samo da rodi i da ne dovodimo uopšte u pitanje u kojim uslovima se ona porađa. Gde ženama kažemo šta hoćeš, izašla si živa i zdrava, i ti i beba. Pa stanite, zar je to maksimum koji možemo 2022. godine da postignemo? Ja verujem da mi možemo mnogo bolje od ovoga. Da. Milice, nakon tog iskustva, šta ste uradili? Da li ste se obratili zaštitniku za prava pacijenata, nekoj drugoj instituciji, pravniku prosto, koji su vaši dalji koraci bili? Sam imala želju da ih tužim, ali front je takav, verovatno i druga porodilišta, da oni nikakav pisani trag ne ostavljaju o tim njihovim greškama, propustima, ponašanju. Tako da neku nadu da uspijem u svemu tome nisam imala. Tako da se moja žalba završila zaista na zaštitniku prava pacijenata koji je meni rekao da je sve bilo u najboljem redu, da oni ne vide nikakav problem u tome, da je to redovna praksa. I što najgore od svega, to i zaista jeste tako. Oni ne vide nikakav problem u tome. I tamo se svaka trudnica, nebitno da li je beba od 4 nedelje ili je terminska beba koja je nažalost mrtva, ona se rađa u WC-u ili u krevetu. I njima je to sasvim normalna praksa, tako da oni zaista ne vide nikakav problem u tome. Da, vi kada ste se porodili i kada ste sestri ukazali na to da ste se porodili, ona je sa nevericom rekla, ukoliko se ne varam, da ste vi bili ozbiljni, da vam stvarno nije bilo dobro. Da, ja sam primjela 5 tih injekcija, te indukcije, i od 5 injekcije sam dobila prave kontrakcije. Tada sam rekla sestri da je to to, da se porađam, pobacujem, kako oni to već zovu, u roku od par minuta i da me vodi u porodilište. Tada je ona meni rekla, pošto je gledala seriju, jer to je bila već noćna smena oko 1 ujutru, rekla mi je da idem u svoju sobu i da to sigurno nije to, da ja umišljam, da ne mogu tako brzo da dođu kontrakcije. Naravno, pošto sam se porađala s prvim detetom, znam šta su kontrakcije, tako da... Ali nebitno, otišla sam u svoju sobu, posle par minuta, pošto su to već bile kontrakcije na po pola minuta, ponovo sam otišla kod nje, gde je ona došla za mnom u sobu i rekla mi je da mogu da odem u WC ukoliko ne želim da kažem WC zato što je ona tako rekla. Ukoliko ne želim da se porađam u toj sobi, da uzmem gusku, ali da mogu da se trudim da sigurno neću uspeti do utra. Pošto sam u sobi imala ženu koja je ležala 2 meseca u frontu zbog visokog pritiska i bilo bi potpuno nefer od mene da se ja porađam tu u krevetu pored nje. Ja sam zaista otišla u WC i tamo sam, bukvalno je pola minuta bilo puno, nisam stigla ni da uhvatim tu gusku, kako je ona meni rekla. Ja sam pobacila bebu u svoju ruku i tada sam počela da zovem sestru da dođe da me vodi u porodilište, međutim ona nije čula. I onda sam izašla na hodnik sa sve bebom i tada su druge žene uspjela nju da dozovu, pošto ona i dalje mene nije čula. I onda je došla je kod mene i nekako je bila iznenađena ona u fazonu kao ti si stvarno bila ozbiljna, kao tako brzo kontrakcije. Mada posle, s obzirom na odgovor koji sam dobila da je to njima redovna praksa, čisto sumnjam da bi višta bilo i drugačije, da me je shvatila ozbiljno. Ali onda sam čekala nekoliko minuta da dovuče krevet na koji su me stavili i vozili me kao da sam prljavi veš. Znači to se udaralo u zid, udaralo se u lift. Spustili su me u porodilište gde su mi vadili posteljicu na živo uz dreku na mene zašto sam ja pila vodu tokom cijelog dana. Iako meni niko nije rekao da ja ne treba da pijem vodu zbog te anestezije. Također niko mi nije rekao ni da ne jedem, samo što ja nisam jela, ali eto, ni za vodu mi niko ništa nije rekao. I onda su me ostavili tako da ležim da bi me tako oko 4-5 ujutru prebacili u sobu. Da, Milice, zaista svaka vam čast što tako se podsjećate svega toga. Meni nije toliko lako da vodim cijel ovaj razgovor. Moram zbog drugih da se ne bi ponavljala praksa na drugima. Da bi se to koliko sprečilo. Kao što ste rekli, zbog drugih, mnogo žena se javilo na vaš post. Mnogo ih je komentarisalo i pričalo o nekim svojim iskustvima podjednako jezivim. Kako ste se osjećali dok ste čitali sve te komentare, dok ste vidjeli da postoji još dosta takvih slučajeva? Da, dobila sam jako puno poruka, pošto žene nisu htjele da to pišu javno. Jednostavno nemaju hrabrosti, plaše se. Misle da je do njih problem u tome što neko drugi postupa tako kako postupa. Ja sam svakoj od njih rekla da slobodno objavi svoju priču i da nema čega se plaše, jer smo mi tu žrtve tog. Pa slobodno mogu reći psihičkog nasilja, s obzirom na to koliko su oni nas vređali tim nekim njihovim izjavama da se opustimo i da ne branimo. Na stranu stavljam njihove postupke, dakle sada pričam samo o njihovim rečima koje su bile užasne. Kada čitam sve te priče, pa eto, u najmanju ruku me prođe jeza, zato što su jednako jezive i zato što svakoj od tih žena verujem, zato što znam šta oni tamo rade. Neko ko gleda ovako sa strane i ko nikad nije, hvala Bogu, ušao u to porodilište, njemu deluje nevjerovatno da se u 21. veku, u 2022. godini takve stvari dešavaju. ali te priče koje žene pričaju su od pre 30 godina, od pre mjesec dana, od pre 3 dana potpuno iste. Dakle, samo su različiti doktori, različite su pacijentkinje, različite su bebe, a njihov odnos prema ljudima je apsolutno isti bio i tada i sada. I verujem da će biti još dugo vremena ako se nešto konkretno ne promeni. Ne promeni, da. Jovana, kažite mi, molim vas, šta može da se učini po ovom pitanju i koliko je bitno da žene koje prođu kroz ovakve iskustva izađu u javnost? Ja negde, koliko sam upoznat sa situacijom, mnogi se plaše da izađu u javnost bojeći se da će se igrom slučaja ponovo vratiti u istu bolnicu, ponovo zapasti kod istog lekara, kod istog medicinskog osoblja i iz nekog straha ne žele da izlaze u javnost. Prosto dajte neki savjet šta i kako postupiti, šta raditi u ovakvim situacijama. U ovakvim situacijama, dok se nalazite u toku same situacije, pitajte za imena i prezimena svih ljudi koji su oko vas i budite sigurni da oni znaju da ste ih vi zapamtili. Recite im, želim da znam kako se zovete, da kada kasnije javno budem pričala o tome, znam koga da imenujem za to što mi se dešava. Jer mislim da je to jako bitno. Znači, ne smemo da ulazimo u porodilišta kao ovce pred klanje. Treba da razumemo, treba da upoznamo ko su ti ljudi oko nas. Trenutka kada se žalosno što je ovako. Znači, trebalo bi sve da bude lagano, da svira lepa muzika i da ženi kažu zdravo, dobrodošla, ovdje se rađa život. Jer u porodilištu se ne rađaju samo bebe, rađaju se i mame. I užasno je bitno to kako se one osjećaju tokom čitavog procesa. Ali dok ne dođemo do toga, a ja verujem da je onda pred nama nekoliko godina makar da radimo na tome, hajde mi da budemo aktivnije na način koje je tvoje ime, kako se zovete, želim da znam, želim da zapišem. Trenutka kada se porodilja postavi tako, već se odmah menja. To je ono što možete da uradite dok ste tu. Centar za mame je tu da podrži sve mame koje žele da objave svoje priče. Mi možemo time samo da skrenemo pažnju, ali ono što zapravo treba da se uradi, treba da se kontaktira zaštitnika građana, koji je zaštitnik prava pacijenata koji se nalazi u bolnici. To je, imate e-mail adresu na koju možete da pošaljete svoje iskustvo, ne morate da idete tamo, neće vas vraćati sa još jednim papirom itd. Prostoji, moramo da bi se stvari promenile, moramo da idemo zakonskim putem. To je način na koji se menjaju. Imate ombudsmana, imate kasnije sud, imate svetske sudove, evropske sudove za ljudska prava. Dakle, postoje načine na koji ovo legalno može da se iskoreni. Ali onda to znači da mi trebamo da preuzmemo taj korak. Ako jedna osoba tuži jednog doktora ili doktorku, neće se možda nesnom puno toga desiti. Ali ako za 30 ima 30 pritužbi u nekoliko mjeseci na rad jedne osobe, pa stanite. Onda tu imamo neki problem. Šta komisija treba da uradi, kako će da nađe itd. Dakle, bitno je da mi preuzmemo pravo u naše ruke, jer se jedino tako će se stvari promeniti. Bitno je da delimo, ali bitno je i to. Da. Nakon vašeg prvog istraživanja, Ministarstvo zdravlja sazvalo je sastanak na kome su bili prisutni svi načelnici i načelnice ginekološko-akušerskih bolnica kod nas. I vi ste prisustvovali sastanku, međutim niste bili preterano zadovoljni rezultatima. O čemu se govorilo i šta je to što vam je smetalo? Jedna od stvari koja nam je obećana na tom sastanku je, ovo sada zvuči kao mala stvar, ali zapravo nije, to je da će svaka osoba koja radi u porodilištu morati da ima ime i prezime. To baš u ovakvim situacijama o kojima sam malo prepričala, gdje treba da saznate sa kim se nalazite i tekako olakšava. Kada imate osobu i ta osoba koja ima ime i prezime će se malo drugačije ponašati nego bezimena osoba koja nema nikakve. Mi smo tu dobili razna neka obećanja koja se nisu baš preterano ispunila, ali ja sam aktivistkinja i verujem u bolje sutra. I ne mogu da kažem da sam 100% odustala od bilo kakve nade da će stvari da budu bolje. Ja sam sigurna da hoće, ali treba se vršiti pritisak od tog tako što ističemo naše iskustva u javnosti do tako što koristimo pravni put. Prava postoje. Hajde da ih ostvarujemo kroz zakone, odnosno kroz procedure, a tako će se jedino nešto promeniti. Da. Jovana, Milice, ja vam se zahvaljujem na vremenu koje ste odvojili za gostovanje u našem programu. Hvala vama. Milice, pogotovo tebi što, evo ponavljam već ne znam koji put po redu, ali što si skupila snage da izađeš s ovom pričom, to je važno i zbog tebe i zbog svih drugih žena kod nas. Nekako vlada nam poručuje, odnosno apeluje na nas da se radi na poboljšanju prirodnog priraštaja, međutim ovakve priče tome ne idu u susret. s iskrenom nadom da će se nešto promeniti